Predsjednika za plućne bolesti Jordanovac, dobrodošla. Hvala da poziv. I naravno naša pedagoginja Sonja Srebačić koja radi u Dječjem vrtiću Siget i s nama već dugi niz godina sudjeluje na zajedničkom projektu promocije zdravlja. Pa za sam uvod ajmo vidjeti profesore gdje stojimo po statistici, koliko su nam respiratorne bolesti opterećenje i što možemo ponuditi kao preventivu i nekako rano otkrivanje, imali šanse za to? Nemam pojma za te točne podatke, ali probat ću biti svoj točni. Respiratorne bolesti su česte i sve su češće, meni se čini. Ono što točno znamo, podatke su vjerojatno skoro točno za novo otkrivene bolesnike sa rakom pluća kojih je gotovo 3.500 svake godine i nažalost piše od 3.000 umre. Nažalost, točne podatke, ja mislim, za kroničnu opstruktivnu plućnu bolest i astmu ne znamo, znamo samo procjene neke, pa znamo da recimo 10% kućanstva starijeg od 40 godina ima kroničnu opstruktivnu plućnu bolest, astma je vjerojatno 10 do 15% prisutno u populaciji, ali ne znamo nažalost točne brojke, jer su ti ljudi rjeđe i kasnije javljaju liječniku nego oni koji imaju rak pluća. Ono što je problem, da nažalost kronična opstruktivna plućna bolest i rak pluća su vjerojatno sigurno među top 5 uzroka smrti u svijetu, pa tako i u Hrvatskoj, tako da su veliki javno zdravstveni problemi. Astma je u zapadnom svijetu, ako se ja dobro sjećam, jedinstven najčešći uzrok izostanka iz škola i iz posla u mlađih osoba, tako da je to nešto što su veliki javno zdravstveni problemi. Dakle, možemo slobodno reći da ne postoji nitko ko se barem jednom u životu nije susreo ili sam iskusio neku od respiratornih bolesti od najranije životne dobi do duboke starosti. Za sve one koji nas dobro neću, slobodno vi približite se k nama. E sad uvijek postavlja se pitanje koji su to rizični čimbenici, što možemo napraviti ako znamo više što može doprinijeti razvoju respiratornih bolesti. Docentice Vukić, jel nam možete reći što mi možemo napraviti, koje rizične čimbenike možda izbjegavamo, znamo li sve rizične čimbenike za respiratorne bolesti? Mislim da zapravo one najčešće i najznačajnije itekako možemo svatko od nas prepoznati u svom životu. Definitivno rizični čimbenik koji je najpoznatiji o njegovoj štetnoj ulozi, govorimo i znamo već godinama, to je pušenje. Pušenje je rizični čimbenik ne samo za karcinom pluća i KPB, nego i za težu kliničku sliku bolesnika s astmom. Nemojte misliti da bolesnici s astmom ne puše, puše itekako. I to je nešto što znamo godinama, a zapravo još uvijek nismo riješili problem. Problem kojega postajemo svjesni zadnjih možda nekoliko godina, a nakon ovog ljeta nekako mi se čini da ćemo još više biti svjesni tog problema, je problem klimatskih promjena i onečišćenja zraka. U budućnosti mislim da je jedan od ključnih problema i glavni rizični čimbenik za razvoj KPB-a, teške astme, a nažalost i karcinoma pluća, biti će upravo onečišćenje zraka. Pa tako, ako idete pogledati koji su najčešći rizični faktori, koji su uzroci prijevremenog smrtnog ishoda, onda na broju jedan je to arterijska hipertenzija, onda je tu negdje pušenje, prehrana i onečišćenje zraka. Na sve ove nekako možemo, jel da, utjecati, ne moramo pušiti, možemo pripaziti što jedemo. Sa ta dva faktora ćemo riješiti arterijsku hipertenziju, a na onečišćenje zraka, nažalost, upitno je koliko možemo utjecati. Smijem ja samo dodati još nešto. Ima jako puno mladih ljudi, docentica Vukić još to nije spomenula, možda će biti kasnije, ali imamo jako puno mladih koji su počeli pušiti elektroničke cigarete, takozvane, oni vejpaju. I to je kao izmarketirano kada je krenulo da je to puno zdravije od klasičnih cigareta, to baš nije tako, nema nešto zdravo ili manje zdravo, ima samo zdravo ili štetno. A tek akutne ozljede pluća, plućni problemi su puno češći uz ove elektroničke cigarete nego uz klasične cigarete, a dugoročne posljedice ćemo tek vidjeti. I nisam siguran da te elektroničke cigarete isto neće raditi povećan rizik od svih drugih ovih teških plućnih bolesti o kojima sam govorio. Puno je mladih ovdje s nama, pa sam zato to htio naglasiti. Vidimo jako veliki porast i korištenja elektroničke cigarete u mladih, jer su kakti zdravi. I fine, jel da? Miriše na trešnju, meni to ne miriše lijepo, ali meni to baš ne sviđa. Hvala profesor Jakopović što ste dodali ovaj dio priče. Točno je da moramo raditi s mladima, da od promjene životnih usvajanja, pravilnih životnih navika moramo već
kreirati od najranije životne dobi. Vidjeli smo da sve kampanje koje smo usmjerili na naše tineđere, pubertet, stariju dob, možda baš nismo polučili najboljim rezultatima, jer je to prirodno i normalno da smo onda antiprotivni, jel da? E sad, ono što smo mi napravili zadnjih 10 godina, mi smo se upravo posvetili djeci predškolske dobi i ranoj školske dobi. Sonja Srebrčić, pedagoginja, hvala lijepo vama i ravnateljici što ste prepoznali ovu aktivnost i već 10 godina radite kontinuirano program promocije zdravlja kod djece predškolske dobi. Kakva su iskustva i što možete podijeliti sa nama? Evo, zahvaljujem se na pozivu i prije svega zahvaljujem se što ste prepoznali da ovakav projekt koji je zaista značajan za cijelu našu populaciju da krene od vrtića, od najranije dobi. Mislim da ovdje zaista pričamo o prevenciji. Ali ja bih za početak rekla da smo mi prvo krenuli od edukacije i zahvaljujem se udruzi Jedra koji su educirali naše odgajatelje. Mi smo nakon toga educirali djecu da znaju kako pravilno disati. Krenuli smo prvo od samog disanja. Da znaju na koji način moraju udahnuti, kako izdahnuti i što sve, sam taj udah, na koji način utječe na cijelo naše tijelo. Djeca su naučila sve dijelove respiratornog sustava, ne samo dijelove, nego i njihove funkcije. Znači, što one zapravo rade u našem organizmu. Kroz niz aktivnosti koje su na vrlo kreativan način u smislu naše odgajateljice, djeca su naučila važnost pravilnog disanja, koje će vjerojatno i u njihovom danas, sutra i zanimanju sigurno puno značiti. Jedni glazbenici koji sviraju puhačke instrumente, sportaši, ali i svi mi drugi, zaista ako pravilno dišemo, možemo i možemo održavati naše tijelo zdravo. Naša misija je bila da kod djece, znači, osvijestimo pravilno disanje, da djeca nauče se brinuti o svom zdravlju, da prepoznaju štetnike zagađenog zraka. Znači, ovdje smo se dotakli i ekologije, gdje djecu učimo što se utječe na zagađen zrak i kako će oni utjecati na jednog dana kada budu budući građani. Hvala puno. Ambasadori ove tog projekta su nam bili poznati pjevači, operne dive, sportaši. Sa nama je tu danas i naš veslač, olimpijac Mario Vekić. Dakle, pokazati kako disanjem, ali koje benefite možemo dobiti. Ne govoriti kroz bolesti, to naravno da djeca niti mogu, niti bi treba ih s tim opterećivati. Profesore, šta mi možemo za one koji ipak puše, a imaju malo više godina, teško im je ostaviti se cigareta, što trebamo napraviti, prestati pušiti, ali što možemo još napraviti da bi rano otkrili respiratorne bolesti? A mislim, osoba što je rekla već docentica Vukić, ono što najbolje može napraviti za sebe je prestati pušiti. To je naravno jako teško, kažu da je nikotin stvara veću ovisnost od svih drugih droga koje se inače koriste kao kokain i heroin, tako da to sigurno nije lako. Međutim, srećom u Hrvatskoj, sad će biti treća obljetnica, 1.10. je krenuo program ranog otkrivanja raka pluća za osobe između 50 i 75 godina, oba spola, koji su, dajmo reći, teški pušači ili bivši pušači. I oni se uključuju u taj program ranog otkrivanja raka pluća putem niskodoznog CT-a. Ono što je, ajmo reći, prvi smo sigurno u Europi, drugi u svijetu sa nacionalnim programom. Ono po čemu smo jedinstveni da taj program ide putem liječnika obiteljske medicine koji bi trebali naći te osobe koje su rizične, a ako vam se liječnik obiteljske medicine nije javio, javite se vi sami pa ćete biti upućeni na taj pregled. Ono što je super da smo uspjeli u ovih 3 godine, teška vremena u smislu COVID-a i nedolaska liječnicima, napraviti CT u više od 20.000 osoba, što je super da smatramo da ima oko 50.000 osoba koji se uklapaju u tu rizičnu populaciju. Tako da, i otkrili smo 200 karcinoma, toga je 100 bilo u vrlo ranoj fazi bolesti, nešto su spašeni životi, jer pluća ne bole. U principu, kad imate simptome od raka pluća, onda je bolest u principu neizlječiva. Hvala puno, pozitivne vijesti. Dakle, svakako preporuka u dogovoru sa svojim liječnikom obiteljske medicine, odazvat se na preventivne programe, prestat pušiti, malo idemo na tijelo vježbu i nemamo zaboraviti da kad radimo tijelo vježbu nije sve jedno u kojim uvjetima je radimo. Docentice, ovaj mjesec je osim zdravlja pluća posvećen i plućnoj fibrozi. To je također jedna kronična respiratorna bolest. Što možemo poručiti kao podršku ovim pacijentima? Što je važno da bi tu bolest držali pod kontrolom?
Plućna fibroza, nažalost, bolest je koja spada u svom srećom, ajmo reći, u skupinu rijetkih bolesti, upravo zbog toga što je teška, što je neizlječiva i, nažalost, ne možemo im puno toga ponuditi, jer se u pravilu otkrije već samim nazivom. Dakle, fibroza znači ožiljavanje pluća u fazi u kojoj vi vrlo teško nešto možete puno pomoći. Svom srećom danas postoje dostupne terapijske opcije i za plućnu fibrozu. Važno je i vrlo je teško, nažalost, prepoznati rano simptome plućne fibroze, jer je to zaduha u naporu koja je sve intenzivnija. Ali možda to ne treba zanemariti i na vrijeme se javiti, jer onda vam se ipak može pomoći. Program plućne rehabilitacije za plućnu fibrozu još uvijek je u nekakvim ranim fazama i opet ne možete tu puno pomoći kao možda bolesnicima sa KPV-om, ali možete. Svaki mali korak za te bolesnike znači puno. Ja bih samo Sandra, jer mi to jako vuče cijelo vrijeme od ovog programa malih, pa ne mogu si pomoći, pa se moram nadovezati. Upravo mi se čini da je to mjesto gdje trebamo raditi. Dakle, moramo raditi u vrtićima. Nažalost, već kada djeca dođu u osnovnu i srednju školu, nekako mi se čini da su formirane osobe na koje je vrlo teško više puno utjecati, a da ne govorim kad već puše, kada su u adolescentskoj dobi pod utjecajem već svih ostalih. Tako da to je mjesto gdje trebamo razvijati zdrave navike i probuditi svijest, naučiti pravilno disanje, jer većina nas, a pogotovo muškaraca, ne zna pravilno disati i to su svi problemi na koje itekako možemo djelovati upravo u ovoj dobi. Hvala što ste to ponovno naglasili, jako bitno i radit ćemo i dalje na tom. Dovoljno govori u prilog tome da nam je podršku dalo i Ministarstvo znanosti i obrazovanja, znači da su prepoznali vrijednost te kampanje. Za sve one koji su suočeni s respiratornim bolestima, dakle, nemojmo zanemarivati svoje simptome, redovito slijedimo plan liječenja kako je vaš specijalist to odredio. Svakako provodite rehabilitaciju disanja, ali za sebe možete napraviti još puno više i zaustavimo progresiju bolesti, bez obzira o kojoj se respiratornoj bolesti radi. I za kraj, šlag na kraju, Sonja, hoćete nas dalje nastaviti pratiti, jer ćemo zajedno provoditi edukaciju u ovoj najranijoj dobi i naravno proširiti na ostale dijelove Hrvatske. Apsolutno, evo, pridružujemo se da i mi krenemo na još jednu dodatnu edukaciju, jer isto tako je važno da mi osvježimo svoje znanja, jer u našem kolektivu imamo puno mladih odgajatelja koji bi htjeli proći ovaj program, ali isto tako i zajedno s vama da napravimo edukacije, da proširimo ovaj prekrasan i jako vrijedan projekt i na druge vrtiće. I htjela sam se samo nadovezati, kao što je naša uloga odgojno-obrazovna, da usađujemo vrijednosti djeci i prevenciju pušenja radimo već u ovoj dobi, svakako ne smijemo zanemariti ulogu roditelja koji tu istu ulogu i ove vrijednosti trebaju usađivati kod kuće. Ja vjerujem da će sigurno veliki dio djece biti nepušači i brinuti o svom zdravlju i širiti ove vrijednosti sa svojim prijateljima. Da su svi ovi savjeti jako vrijedni, da treba to slijediti. Danas su brojni građani iskusili kroz našu stazu Hodajmo stazom kisika, kad su šetali ograničenim protokom zraka, kako žive ljudi suočeni sa plućnom fibrozom i ostalim respiratornim bolestima. Kako je teško i tih 20 metara izgurati sa otežanim protokom, a zamislite kako je nekome ko živi 24 sata svih 365 dana u godini. Tako da nemojmo zanemarivati, na trenutak uđite u cipele i ponovo vas pozivamo, hodajte s nama stazom, budite na trenutak ulozi onih i slijedite uputu koju ste čuli. Hvala vam lijepo. Hvala.